Voćna torta sastojci potrebno je 3 od 2 do kisele pavlake 150 g šećera u prahu 200 g šlaga 2 do kisele vode 3 kesice želatina 2 veća pakovanja piškota 1 lesoka od jagode. 1 pakovanje miks smrznutog voća 2 kesice šlaga od vanile priprema kiselu pavlaku uvutiti ručno sa šećerom u prahu. Posebno umutiti stogje šlaga sa jedan dol vode pa sastaviti sa kiselom pavlakom. Želatin razmutiti u šoljici hladne vode. Zagrejati ga na šporetu samo koliko da se otopi i postane staklast. Nikako ne sme da provri. Kada se malo prohladi, dodati kašiku dve pavlake i umutiti kašikom, a zatim sastaviti sa ostatkom pavlake. Ovo se radi da bi se temperatura pavlake i želatina izjednačila i da se ne bi stvorile grudvice. Šerku ili pleh, u zavisnosti da li hoćete okruglu ili četvrtastu tortu, obložiti folijom. Podnu poređati piškote koje se prethodno provuku kroz sok od naranče. Preko piškota sipati polovinu smese, poređati voće, pa drugu polovinu smese i na kraju red piškota. Staviti u frižajder najmanje 3-4 sata, a može i duže. Kada se stegne, izručiti na tacnu, ukloniti foliju i premazati šlagom. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe.